Dobroveče. Ovo je prva intervju. Ja sam Anđela Šestović. Naš gost ove subote je naučnik koji je četvrti put uvršten na listu najcitiranijih na svijetu. Antropolog i epidemiolog, profesor Univerziteta u Edinburgu i član Britanske akademije nauka Kraljevskog društva, porijeklom iz Hrvatske, Igor Rudan. Njegova saznanja objavljena u više od 580 naučnih radova, samo ove godine citirana su više od 60.000 puta. Profesor Rudan je savjetnik za pitanja ulaganja u globalno zdravlje pri Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji, UNICEF-u, Svjetskoj banci i fondaciji Bill i Melinda Gates. Razvio je niz metoda kojima se određuju prioriteti za ulaganja u svjetsko zdravstvo, a za svoj naučni rad dobio je 20 nagrada, među kojima se ističe Chancellor Award, najviša nagrada te vrste u Britanskoj akademskoj zajednici. Gospodin Rudan, autor je dokumentarnih emisija o biomedicini i globalnom zdravlju po kojima je poznat širom svijeta. Napisao je 4 popularno naučna bestsellera, poznatija i kao teatrologija 21. vijeka. 2 su prevedena na naš jezik, Tačne boje neba i Zao zrak. O globalnom zdravlju i profesionalnom radu gospodina Rudana govorimo odmah nakon reklama. Ostanite uz nas. Uvaženi gledaoci, hvala što ste uz emisiju Prva intervju. Naš gost, da podsjetimo, je pisac, naučnik i profesor Univerziteta u Edinburgu, član Britanske akademije nauka Kraljevskog društva Igor Rudan. Gospodine Rudan, dobroveče i hvala što govorite za Prvu televiziju i što ste gost emisije Prva intervju. Najljepša vam hvala na vašem pozivu. Doista sam počašćen, evo, da i izvan granica Hrvatske se širi glas o mojem popularizaciji znanosti, a vidio sam da u Crnoj Gori su se dosta pratile i čitale moje kolumne o ovoj pandemiji, pa mi je sada drago da prijateljskoj Crnoj Gori mogu, evo, ovako se i pokazati i pokušati pomoći u ovoj teškoj situaciji. U prilog tome što ste rekli ide i činjenica da ste uvršteni u najcitiranije naučnike današnjice, tačnije u 0,1%, što je nakon Nobelovog priznanja možda i najveće priznanje za jednog naučnika. Pa Nobelove nagrade, znate, su pomalo lutrija, pomalo i veliki element sreće. Nobelove se nagrade utemeljene su još tamo, znamo, prije stotinu i više godina i tada je znanost bila sasvim drugačija nego što je ona to danas. Tada nisu postojale brojne grane znanosti koje danas postoje, a pravila nalažu da samo 3 osobe mogu svake godine dobiti za nešto nagradu. Danas se znanost promijenila i u načinu kako je radimo. Jako puno ljudi timski radi, tako da to malo nije fair prema nekima. Evo, recimo, u Hrvatskoj imamo jednog divnog znanstvenika, Nenada Bana, koji bi sigurno bio dobio da je 4 moglo dobiti. Nažalost, on je ispao pri jednoj nagradi za ribosome. Tako da Nobelove nagrade se dodjeljuju za jedno pojedinačno otkriće. I to otkriće vam je kao da imate kopače zlata sada u Kaliforniji ili negdje. Jednostavno, svi oni vrijedno kopaju, međutim, vi možete strašno vrijedno kopati na 5-6 mjesta, a ne naći veliki grumen, a neko može jedan put malo ispod zemlje zaprškati i naći baš nešto jako veliko. To je element sreće koji postoji i koji ne možete ništa protiv toga. Međutim, ova citiranost, to je nešto drugo. Dakle, to prati jednostavno baš ovaj napor koji svi ulažu trud tokom 10 godišnjeg vremenskog razdoblja se prati citiranost. Doprinos području svojim trudom, a ne možemo svi imati sreće i naći nešto veliko, ali se možemo truditi. Jasno. Pored ostalog, citati koji su najcitiraniji, recimo tako, su između ostalog i iz vaše teatrologije 21. vijeka, koja obuhvata vaše 4 popularno naučne knjige. Zašto je važno popularizovati nauku? Znate, u pandemijama mi moramo kompletnu populaciju mobilizirati. Mi moramo imati svakoga
da on razumije što se događa i da on sudjeluje. Vi vidite kada imate zaraznu bolest koja se širi, da morate djelovati kao kompletno društvo u obrani i tu mora postojati jedna velika solidarnost. U svakoj izvanrednoj situaciji netko nastrada više, netko manje, i kod potresa i kod meteora bi tako bilo, jeli? I nažalost ovo je jedna takva izvanredna situacija, ali izvanredna situacija u kojoj mi ne možemo dopustiti da imamo neke džepove u populaciji koji ne razumiju što se događa i ne sudjeluju u našem odgovoru, jer onda među njima se zaraza širi. Tako da vidite, važno je popularizirati danas u 21. stoljeću znanost, zato da što veći broj ljudi razumije dobro što se događa, da mogu biti kritični prema dezinformacijama. Sa internetom smo dobili besplatne informacije za sve i svako može plasirati što želi, bez obzira na svoje znanje. To nitko ne lektorira, to nitko ne recenzira, nitko ne pazi što tko stavlja i može skupljati jednostavno velike sljedbe. I vi možete ogromne sljedbe ljudi uvjeriti u neku svoju paralelnu stvarnost, paralelnu istinu, možete biti interno konzistentni u toj svojoj stvarnosti, iako ona sama nema nikakve veze sa pravom stvarnošću. I to smo vidjeli u ovoj pandemiji. U svakoj državi su se stvorili razni baloni, ljudi koji su vjerovali u neke potpuno različite stvari od onoga što se doista događalo. A oni koji su pokušavali ljudima u dobroj namjeri objašnjavati što se doista događa, naišli su na najrazličitije napade, osude, klevete, dakle izmišljotine, tako da su se počeli i povlačiti oni sami. Onda događa se da oni koji su se trudili nešto objasniti i mislili su da će ljudi to prihvatiti, u jednom trenutku vide da su ovi drugi jači, agresivniji i ne znate više što biste napravili. A trebate pomoći i trebate cijelo društvo uvjeriti da, recimo, to je doista opasno i ne smije se podcijeniti, da će cjepivo pomoći, a neće škoditi, da niko ne stoji iza toga. I to su teške situacije sada. Znate, epidemiolozi stari koji su pisali udžbenike, oni da se danas mogu vidjeti što se događa, oni jednostavno nisu predviđali da bi se takve stvari mogle događati, jer se ljudi sjećaju što su bile zarazne bolesti i kako je opasno bilo živjeti u 18., 17., 16. stoljeću. Pa vi ste doslovce svaki tjedan mogli oboliti od neke druge zarazne bolesti koja vas je mogla ubiti. Antibiotike smo dobili tek 40. godina prošlog stoljeća. Cjepiva su u široku primjenu u cijelom svijetu ušla 60. Do tada je 4 od 5 smrti bilo u svijetu od zaraznih bolesti. Danas je samo 1 od 5 od zaraznih bolesti. Znači, pomalo smo zaboravili na zarazne bolesti, pomalo smo se opustili i vidite, sada dođe jedna koja, mogu vam reći srećom, mogla je biti puno ozbiljnija i opasnija i mogla se puno brže širiti, mogla je djecu prvenstveno zahvaćati, a ne stare ljude, i vjerujte mi da se onda manje ljudi bi vjerojatno dovodilo sve to u pitanje. Tako je bilo i prije, kada su se pojavili antibiotici i cjepiva, pa to je bilo kao čudo, ljudi nisu mogli vjerovati da se mogu riješiti tako zaraznih bolesti. A sada pogledajte, čak kada imaju cjepivo, ljudi se ne žele cijepiti. Dakle, to su stvari koje bi nekome iz prošlih stoljeća izgledali potpuno nevjerojatno. Može li se ta šteta koju taj antivaks pokret pravi popraviti? Ja ne vjerujem. Ja nikad nisam vidio da je netko promijenio mišljenje zato što ga je neko drugi kritizirao. Znači, mi ne možemo nikako sad kritizirati te ljude, mi možemo samo pokušavati objasniti. Ali čak i kad pokušavate objasniti, kada pokazujete dobru namjeru, ulažete dosta svoga vremena, trudite se, vi vidite da vas oni demoniziraju, da oni postaju agresivni, da se zapravo izlažete čak i opasnosti u neku ruku. I onda se ljudi počinju pitati, pa čemu sve ovo vodi? Nažalost, ako se svi koji pokušavaju educirati ljude počnu vremenom povlačiti, a vremenom će se povlačiti jer su u manjini, ja se bojim, dakle visoko obrazovani ljudi u svemu ovome su manjini,
onda će se dogoditi neminovno, a to je da će nažalost biti puno žrtava i tek kada nažalost dovoljno žrtava bude, tada će se pomalo okrenuti javno mnijenje. Ja vjerujem da smo vidjeli to na području istočne Europe u svim našim državama i u ovom prvom i u drugom valu pandemije. Kada smo gledali slike iz Italije, onda su svi osjećali se izrazito ugroženo i željeli su da se sve zatvori. Onda već na pola tog zatvaranja su se ljudi počeli okretati, niko nije umirao ili vrlo malo ljudi, i govorili su da je to bilo sasvim nepotrebno s naše strane, da se pretjerava, da što se ovo zbiva i tako. I počele su razne paralelne stvarnosti se generirati. A sad imamo drugi val i vjerujem da se događa obrnuto, da oni koji su ušli preležerno do sada polako se više vide da nekog poznaju, da iz osobnih svjedočanstava mogu vidjeti da nije to ipak baš tako bezazlena kako su mislili. Pa u tom kontekstu, kako vi ocjenjujete borbu sa drugim talasom pandemije u Evropi? Gledajte, jako će biti zanimljivo kad to sve jednom završi napraviti temeljite analize. Doista će tu biti materijala za godine i godine analiziranja. Jer Evropa je mene razočarala kao epidemiologa. Ja nisam vjerovao da bi se moglo dogoditi ni u prvom valu da države jednostavno puste slobodno širenje epidemije. Mi to u udžbenicima epidemiologije je nepojmljivo da netko podcijeni ili relativizira širenje slobodno zarazne bolesti na svom teritoriju. Pa to kada se počne događati, onda sve drugo uvijek po definiciji je prije u povijesti padalo u drugi plan. Međutim, u povijesti nismo imali ekonomiju razvijenu, nismo imali životni stil kakvog danas imamo. Ljudi su uglavnom bili neobrazovani i siromašni ogromnom većinom i znali su da su zaraze opasne i niko nije dovodio u pitanje. Danas vi počinjete imati situaciju da se zaraza širi, ali se važe. Je li se širi dovoljno brzo da bi mi trebali promijeniti naš način života? Ajde kažemo šta je to dobro, a šta je loše što su zemlje Evrope napravile. Da napravimo tu jednu paralelu. Vidite, loše što su napravile u prvom valu u zapadnoj Europi je što nisu reagirale onako kako bi epidemiološki instinkt starim onim epidemiolozima što nalagao, a to je da odmah sve zatvore i da onda brže uče i razumiju opasnost, što bolje da kupe vrijeme. Dakle, nije to zatvaranje na samo sebi svrha. To je trebalo biti u najkraće moguće zatvaranje kako bi se kupilo vrijeme da se razumije što se događa. I to niko nije trebao objašnjavati zemljama Azije, zato što su oni imali i SARS i MERS, i oni su imali čak u sklopu svojih svakodnevnih zbivanja tamo čak i vježbe protiv pandemije svake godine, vježbe obrane od pandemije. Znači, vi sad imate područja svijeta koje su tu pandemiju dočekale spremne, koje su znale što treba napraviti, i vi ćete vidjeti da su te zemlje uspjele i spasiti svoje ekonomije. Evo, zadnji podaci pokazuju da bi Kina trebala ove godine narasti za 2% skoro njena ekonomija, ako ne čak i više. Tajvan također, Južna Koreja i Japan nisu ni približno toliko pogođeni kao što će biti evropske države. S druge strane, nisu imale ni velikih žrtava. I kada se Evropljani budu otrijeznili od svega ovoga i što se dogodilo i zapitali, pa čekaj, što su oni napravili? Pa jednostavno su se pripremili, ozbiljno reagirali, pazili su na svoje granice, pratili su sve zaražene njihove kontakte, nosili su maske, ljudi su se svi držali mjere, razumjeli su da se radi o opasnosti. Kada se to bude usporedilo s ovim što se događalo u Europi, a pogotovo u Sjevernoj Americi, a i Južnoj velikim dijelom, pa ja mislim da ljudi u sljedećim generacijama neće moći vjerovati da nešto što je toliko očigledno bilo još epidemiolozima i u 19. stoljeću, da je u 21. iz nekog razloga bilo ne toliko očito, i da su se takva previranja u društvu događala oko toga što treba činiti. Međutim, vidite, vi u Europi doista političari nisu vjerovali da bi njihove stanovništva više prihvaćala mjere, i jednostavno su zauzeli nekakav stav da će pustiti pa gledat pa reagirat. A vi u epidemiologiji ne možete pustiti pa gledat pa čekat što se događa. Zato se i kaže, bolje spriječiti nego liječiti. Puno bolje je
da vi reagirate, da spriječite tisuće zaraženih i umrlih, nego pa onda razmišljate što dalje. Evo ga. A kako ocjenjujete ulogu Svjetske zdravstvene organizacije tokom pandemije? Svjetska zdravstvena organizacija je malo po malo, kao i Ujedinjeni narodi, kao i UNESCO, se jako birokratizirala. I tamo vi danas teško da možete naći puno osoba koje se stvarno intenzivno bave kao znanstvenici ili kao stručnjaci na terenu nečime. Uglavnom su sada to ljudi koji zaprimaju razne programe i financije i onda zapravo administriraju te programe u nekim državama koje primaju te programe. Dakle, radi se sad o jednoj vrlo administrativnoj agenciji. Zbog toga se ona našla u nevjernom grožđu kada se i Ebola pojavila. Svjetska zdravstvena organizacija je bila strašno kritizirana što njen afrički ogranak nije uspio uopće dići alarm na pravi način, nego su to učinili liječnici bez granica i jako puno je tamo bilo smrti zbog toga što Svjetska zdravstvena organizacija jednostavno izgubila očito kapacitet da dobro reagira na ove ovakve nagle, akutne stvari. S druge strane, u njoj vam se sve donosi velikim konsenzusom svih aktera, svih financijera, svih međunarodnih. Prema tome, to sve su procesi koji jako, jako dugo traju, a vidite, pandemije ne trpe odgađanja, okolišanja, pregovaranja, nego se treba jako dobro biti pripremljen i donositi odlučne i brze odluke i znati što se treba, a što se ne treba raditi. Zato se vidjelo da se u početku ove pandemije Svjetska zdravstvena organizacija nije baš dobro snalazila, slali su konfuzne informacije, trebalo im jako dugo da se oko bilo čega dogovore. Uglavnom su drugi bili ti koji su nešto doznavali, a Svjetska zdravstvena bi onda tek kasnije to potvrdila ili opovrgla. Da, zanimljivo je to da recimo ste vi u knjizi 2018. godine zao zrak, ali ne samo vi, znamo još brojne naučnike koji su upozoravali da nam epidemije stižu, da treba da se pripremimo na njih, pa je negdje čudno kako to da je baš i Svjetska zdravstvena organizacija i ostatak svijeta bio zatečen. S obzirom na to da nas zasigurno i u budućnosti čekaju nove epidemije, koji su to glavni zaključci koje treba da izvučemo iz ove da bi se bolje pripremili u budućnosti, da nas ne bi zateklo i da ne bi zažalili, kako ste vi rekli u knjizi Zao zrak? Točno tako. Dakle, samo sam htio još u prethodnom pitanju, da ne bude baš sve negativno, reći da su oni ipak pod pritiskom ogromnim medija i javnosti jednostavno se uspjeli, ja mislim, tokom ove tijeka, ove pandemije, pomalo preokrenuti stvari i malo početi popravljati dojam i gurnuti najbolje svoje ljude u pravu vatru i tamo se onda pomalo popravio dojam o njihovoj ulozi u ovome svemu. Međutim, što se tiče budućih pandemija, dakle, mi moramo biti svjesni nekoliko stvari. Mnogi su mi u početku govorili, pa daj zatvorimo te kineske tržnice pa ćemo riješiti problem. Gledajte, mi imamo 7,5 milijardi ljudi na svijetu. Od njih milijarda gladuje, a 9 milijuna možda godišnje čak umire od gladi. Znači, puno više ih umire od gladi nego što će ih ove godine umrijeti od, recimo, COVID-19, ali o tome rijetko bilo što ćete čuti. Dok god vi u ogromnim državama, siromašnjima svijeta, poput Bangladeša, Indonezije ili, ne znam, u Africi, Konga i tako, imate sela sa desecima tisuća ljudi u kojima vlada glad, ljudi mogu pojesti tamo bilo kakvu životinju, bilo što, a u bilo kakvoj životinji vi možete imati neki novi mutirani virus koji može skočiti na čovjeka. Znači, mi da bismo se spriječili od budućih pandemija koje će vjerojatno skakati sa drugih živih bića na nas, mi moramo iskorijeniti glad. A mi bi mogli iskorijeniti glad, jer 30% hrane se baca, ovi drugi bacaju hranu. Znači, to vam je jedna mjera koju bi morali razmisliti. Druga veliki problem je što mi krčimo šume, širimo se, ljudi su sa 1,5 milijardu na 7,5 milijardi skočilo ljudsko stanovništvo u samo 150 zadnjih godina. Dakle, mi smo u strašnoj ekspanziji, ali i krčimo drugima.
I sada ako ste virus, onda želite biti u pobjedničkoj vrsti, jer virus ne može sam preživjeti, on mora na nekome parazitirati. Jeli? I ako mi sve druge vrste smanjujemo i brojčano i njihov teritorij, a mi se širimo, onda je virusima puno zanimljivije skakati sa njih na nas, nego li ostajati u tim ugroženim vrstama. Znači i to, ta naša djelatnost će ubrzavati nove pandemije. Prema tome, pandemije nove su neminovne i mi zapravo smo dugo čekali jednu opasnu pandemiju. Zadnje što smo možda imali su bile pandemije gripe, a recimo gripa je nešto što se minimalizira od početka, ali o gripi što više znate, to se više gripe bojite. Jer mi svake godine je gripa jedna potpuno nova bolest i mi ne znamo koliko će ona biti opasna. A znamo da sad već postoje sojevi gripe koji su skakali sa svinja na ljude ili sa nekih drugih životinja na ljude, koji su imali čak 60% ili 40% stopu smrtnosti. Dakle, gripa može biti strašno, strašno opasna bolest i dalje ako budemo imali peh da se pojavi soj koji bi nas mogao toliko ugroziti. Srećom, protiv nje imamo neki imunitet iz godine u godinu, plus cijepiva su već u pripremi za takvu jednu pandemijsku gripu. Zadnje smo te pandemije gripe nakon one stravične španjolske koja je bila neopisivo gora od ovoga sada COVID-a, smo imali hongkonšku i azijsku 58. i 68. godine, i od 68. godine zapravo svijet nije imao nekakvu takvu pandemiju. To je sad već dosta dugo, 50 godina, zato se nitko ni ne sjeća, niti se više brinuo oko te opasnosti. Ali stalno i u 21. stoljeću mi smo imali jedan čitav niz novih stvari koje su prijetile MERS i SARS su mogle biti strašno opasne, također koronavirusi, da su se drugačije širili. Oni su puno, puno ubojitiji od ovoga COVID-19, međutim, oni nisu imali slične puteve i mehanizme širenja, pa smo ih uspjeli puno lakše suzbiti. Vidite, COVID-19 je bio puno manje ubojit, međutim, epidemiologa puno više brine čak kako se virus efikasno širi, negoli koliko je ubojit. Jer da je ne znam kako ubojit, ako se on neefikasno širi, vi ćete epidemiju svugdje lako suzbiti. Ali ako oni malo ubojit, a jako se efikasno širi, pogledajte vi koliko on onda izaziva probleme. A najgore je kad se širi sa ljudi koji još nemaju simptome i kad se ovako širi aerosolom. To je baš jako, jako loša kombinacija i vidite koliko nam je problema izazvao. Tako da imat ćemo mi još pandemija, nažalost, vjerojatno i u ovom stoljeću po svojoj prilici, a ova nam je bila vrlo jedna zapravo opomena koja je mogla biti i puno, puno tragičnija, iako je ovako jako tragična. Ali evo, stiže nam vakcina. Nadamo se makar da ćemo ovu pandemiju uspješno privesti kraju, ali postoji tu još brojnih nekih pitanja na koja treba dati odgovore. Evo recimo ovako, prije nego što stigne vakcina ili recimo i kad stigne vakcina, postoji li opasnost od mutacije virusa? Dosta se o tome govorilo. Ili recimo opasnosti od sakrivanja virusa. Hoće li virus nestati iz populacije nakon što se postigne kolektivni imunitet ili će nastaviti da cirkuliše? E vidite, to su sjajna razmišljanja koja ste sad izrazili. I ja sam od samog početka pandemije, a i mnogi drugi stručnjaci upravo ukazivao da ako se prvo moramo razumjeti koliko brzo taj virus mutira. Jer on će mutirati nasumično i mutirat će u mnogim ljudima i u mnogim stanicama mnogih ljudi. Imaće nevjerojatnu mogućnost mutacije i pritom se mi uvijek bojimo da ne mutira u dva smjera. Da ne postane ubojitiji nego što jest, ako se neko već zarazi, a drugo je da se počne širiti efikasnije. Jer on, to da postaje ubojitiji ne bi pridonjelo njegovom širenju, jer zapravo bi ubijao one u kojima je, pa bi se teže širio. Ali to da se efikasnije širi, to je, vidite, i sami najveća opasnost. Srećom, ponovo, SARS-CoV-2 virus nije tako nestabilan što se tiče njegovog genoma i ne mutira ni približno tako brzo kao, recimo, genom virusa gripe, zbog kojeg stalno moramo svake godine imati novo cjepivo. Znači, to je jedna stvar gdje smo opet imali podosta sreće u nesreći, jeli? Dakle, da on ipak manje mutira i da nas neće on u nekim kraćim razdobljima iznenađivati nekom težom patogenošću niti brzim širenjem. Međutim, ne treba se opuštati, jer to je uvijek i dalje mogućnost
i onda obično ti sojevi koji mu omogućavaju preživljenje nadmaše i u nadmetanju s ostalim sojevima njegovima polako istisnu druge sojeve i vrlo brzo se nametnu kao nova opasnost. A drugo što ste pitali jest može li se taj virus negdje sakriti. Vidite, jako važno je razumjeti jednu stvar u vezi tih virusnih bolesti. Mi neke uspjeli smo iz potpuno virusne bolesti istrijebiti sa lica zemlje zato što su to bili virusi koji su bili samo prilagođeni na ljude. I onda kad smo procijepili ljude i oni se više nisu imali gdje širiti niti skočiti na neki drugi rezervoar, oni su jednostavno nestali. Međutim, mnogi virusi imaju mogućnost bivanja u nekoliko rezervoara, pa onda mogu skakati na druge sisavce, glodavce, ptice, ribe. Vidite, virus gripe to čini i onda on je sezonski. On, kada mu se lakše širiti među ljudima, onda on napadne ljude. Onda kad prođe to doba godine, onda on skače na druge neke svoje rezervoare. Bojim se da za sada, sad već počinjemo viđati sve više dokaza da je ovaj virus u stanju skakati na druge životinje. Mm-hmm. Vjerojatno je sa možda šišmiša i ljuskavca prešao na ljude, a sada vidimo da je i ove kune, dakle vidrice, zarazio i bojim se da će on ostati kao opasnost u prirodi. Ono što je nezgodno jako je, znate, vidite u ljudi, vi znate otprilike koliko ljudi bi moglo biti zaraženo, možete pratiti njegovo širenje, međutim vi ne možete pratiti njegovo širenje nikako među šišmišima i među vidrama ili kunama. I onda kada među milijunima tih životinja se on širi, on opet dobija šansu mutirati. I mi ne znamo opet kako će nam se vratiti. Tako da se može dogoditi da ćemo mi morati stalno neka nova cjepiva protiv njega pripremati i imati u pripremi, jer tko zna šta bi moglo se dogoditi tom virusu u ovim drugim domaćinima. Tako da, znate, jako smo zapravo osjetljivi kao ljudska vrsta i sad se to jako dobro i pokazalo koliko smo mi zapravo osjetljivi na jednu bio opasnost, ovako jednu opasnost od zaraz, i koliko bi to bilo opasno oružje kada bi netko sad počeo zlorabiti znanja iz molekularne genetike, genetski inženjering. Znači, ljudi su se u 20. stoljeću strašno bojali nuklearnog rata. Ja mislim da će se u 21. stoljeću strašno bojati da neko ne bi manipulisao tim genetskim kodovima, jel tako? Zabrinjava li vas to? Upravo tako. Ne samo mene, to zabrinjava svakoga ko se imalo razumije u medicinu i biomedicinu i zarazne bolesti. Itekako me zabrinjava, jer je nevjerojatna, nevjerojatno visoki standardi su potrebni kako bi se u laboratorijima gdje se istražuju te nove zarazne bolesti, koje ima ih jako puno u životinja i mi moramo neprekidno njih nadzirati i svojstva tih virusa. Znači, mi moramo provoditi ta istraživanja. Ne smijemo samo pustiti da se u prirodi šire virusi koji bi mogli skočiti na nas, a da ih ne istražujemo. Međutim, s druge strane, dok ih istražujemo i dok sada manipuliramo njihovom genskom uputom kako bi ih napravili manje opasnima, pa ih onda mogli koristiti kao neke virusne vektore u cjepivima ili u nešto na neki drugi način, svašta se može dogoditi, a iz tih laboratorija se mogu nehotice ti virusi iznijeti, a još gore bi bilo da netko hotimice želi nešto loše učiniti i proširiti zarazu. Tako da vidite vi koliko je čovječanstvo ranjivo od jedne takve bioterorističke prijetnje. One danas su etikete koje su se lijepile upravo koronavirusu na samom početku, mislim, i dalje se lijepe. Nisu i dalje prestale te priče koje naučna zajednica naziva teorijama zavjere. Svakako mediji pokušavaju da prenesu taj glas nauke. Još jednom, evo, vaši argumenti zašto ovaj virus nije biološko oružje? Zašto nije vještački? Ovaj virus po svojoj prilici nije umjetno stvoren, jer jako temeljita
analiza njegovog genoma i uspoređivanje njegovog genoma sa genomima srodnih virusa u drugih vrsta i rekonstrukcija takozvanog obiteljskog stabla virusa pokazuje nam kako je i zašto i gdje je došlo do kojih mutacija koje su ga onda učinile mogućim da skoči na ljude. I sve ono što znamo o tome kako se te mutacije zbivaju i stvaraju u prirodi i kako one spontano nalaze, dakle, jedan instinkt koji istraživači razviju o tome kakve mutacije mogu očekivati, s kolikom vjerojatnošću, učestalošću i tako dalje, govore nam da taj virus, dakle, je vjerojatno nastao spontano u prirodi, dakle ogromna je vjerojatnost da je to tako. Nažalost, za razliku od SARS-a i MERS-a, gdje smo točno mogli pronaći mačku cibetku i devu koje su imale potpuno isti slijed praktično virusa koji je onda skočio na čovjeka, u Kini mi nismo uspjeli pronaći životinju na toj tržnici ili u okolici Wuhana u kojoj su znanstvenici uspjeli izolirati točno taj soj. Oni su uspjeli naći šišmiše koje su imali prilično sličan genom. Možda je razlika bila u 2 ili 3%. Također, ljuskavca životinju koja se ne bi smjela jesti, ali eto, možda se ipak jela, koja je samo 1% razlike bio u slijedu genoma. To zvuči nama malo, međutim, to je za evolucijsku biologiju i genetiku ipak jako, jako puno. Preskočiti 1% razlike u genomu je 3%. Tako da bi bilo i dalje za znanstvenu zajednicu ipak drago bi nam svima bilo, iako nitko ozbiljno ne vjeruje da je on napravljen umjetno, jer da je netko to htio učiniti, mogao ga je umjetno napraviti neopisivo uspješnije širućim i mogao ga je napraviti neopisivo patogenijim, mogao je koristiti neke puno opasnije viruse za koje mi znamo tamo iz Afrike, recimo neke zoonoze, Marburg virus, znači, dakle, ako je neko baš htio činiti veliku štetu, taj je mogao koristiti neke viruse koji se danas čuvaju, koji su puno, puno opasniji nego li ovaj. Ovaj je jednostavno, dakle, sva zdrav razum i intuicija i znanstvenička i sve što znamo nam govori da je ovo ipak nastalo slučajno negdje u prirodi, ali voljeli bismo naći taj konačni dokaz tu životinju koju on cirkulira. Međutim, to nažalost nismo našli. A kao za peh, eto, Kina ima stotine milijunskih gradova, a Wuhan je baš grad u kojem se nalazi laboratorij za njihov za istraživanje tih novih zaraznih bolesti. I eto, mislim, ja vjerujem da bi oni sami bili puno sretni da kad su već im bili izvor, da je bilo koji drugi grad bio uključen, a ne baš Wuhan. Ali eto, dok se ne nađe definitivan dokaz, jedna mala sumnjica će ostati, ali ja ne bih rekao da je ona velika. A tako je, da. To su neke od sumnji koje, dakle, kruže društvom. Druge sumnje vezane su za vakcinu, kao što smo na početku pričali. Neke od tih sumnji zvuče baš onako sumanuto, recimo, da ćemo biti čipovani. Ali postoje neke druge koje djeluju opravdano. Recimo, da je vakcina prebrzo razvijena da bi bila sigurna. Šta vi mislite o tome? Evo, možete prokomentarisati i ovu mRNA tehnologiju koju koriste Pfizer, BioNTech i Moderna. Dakle, je li vas zabrinjava to što je tako brzo razvijena vakcina? Ima li razloga za strah u društvu? Baš kao i u ovom slučaju što bismo radije da nije baš to bilo u Wuhanu nego negdje drugdje, na isti način bismo mi znanstvenici više voljeli da smo imali 5 godina za razvijati to cjepivo nego godinu dana. Međutim, to ne znači nipošto da ono neće biti sigurno, da ono neće koristiti svo prethodna znanja o razvoju cjepiva koje smo mi već stekli kao čovječanstvo. Znači, ja bih osobno se svakako cijepio i cijepit ću se čim bude to moguće bilo kojem od tih cjepiva,
jer sam jako dobro upoznat sa time što stoji u pozadini ideje, kako se potiče i razvija imunost. Ne vidim kao znanstvenik kako bi to moglo dovesti niti do nekih težih ili teških nuspojava, barem na očigled. Međutim, znate, priroda nas uvijek nađe načina iznenaditi, pogotovo kada počnemo cijepiti naglo milijardu ljudi. Mi možemo možda vidjeti da će sve biti u redu na 30.000 ili 100.000, ali to još uvijek ne znači da će sve biti u redu i kada milijardu ljudi procijepimo. Te nuspojave će biti iznimno rijetke, bit će u svakom slučaju vrlo blage. U svakom slučaju cijepivo će svakako biti i isplativo i efikasno. Međutim, kao što rekoh, većina bi znanstvenika također isto voljela da se imalo više vremena. Međutim, eto, nije se imalo više vremena, tako je situacija. I sada možda malo minimalno veći rizik nego što bi to bilo da je se imalo više vremena, će zajednica morati preuzeti. Zbog toga ja osobno ne bih nikoga tjerao da se on cijepi. Ali bih također objasnio ljudima da bez obzira što smo jako ubrzali taj proces, da to ne znači da smo preskočili jedan korak. Znači, to se nitko ne bi usudio odobriti cjepivo gdje se preskočilo neki bitan korak. Sve se samo jako, jako ubrzalo, a koristila su se znanja koja smo već stekli i o imunologiji. Što više, jako puno je ovaj COVID doveo i do toga da smo puno novoga čak i naučili. Tako da se sada imamo pravo nadati da bi ova cjepiva, ako se pokažu onakvima kakva nam sva dosadašnja istraživanja govore, da bi mogla biti doista čak i bolja u mnogo, mnogo stvari i što se tiče mogućnosti brze proizvodnje i masovne proizvodnje i jeftinije proizvodnje i što se tiče snage imunološkog odgovora koje izazivaju i što se tiče izbjegavanja toga da se mora koristiti, ne znam, jaja u njihovoj proizvodnji ili da se mora u samu jezgru intervenirati nego se to sve skupa preskače. Znači, i trajnost i snaga imunog odgovora će biti možda nadljudska na neki način koji ni sami ljudi ne bi mogli proizvesti u doticaju sa tim cjepivom. Tako da, ako ništa drugo, mi zapravo očekujemo sada jednu revoluciju i unapređenje cjepiva kroz sve ovo na koje ćemo moći, ja se nadam, biti ponosni kada se svi procijepe i kada vidimo da to doista djeluje. Međutim, s druge pak strane, baš kao i za onaj Wuhan, ja vjerujem da je ogromna vjerojatnost da je virus nastao spontano, ali isto tako sada vjerujem da je ogromna vjerojatnost da će sa cjepivima biti u redu. Ali da li bih više volio da je negdje drugdje krenulo nego baš iz Wuhana, bih. Da li bih više volio da smo imali 5 godina nego li godinu, bih. Da. Ali eto. Ali svakako znate, kažete ovo neće biti kraj borbe. Malo prije one neke činjenice koje ste iznijeli koje nisu optimistične, da ćemo mi nastaviti vjerojatno da se borimo i sa njegovim mutacijama. Dakle, bit će vremena da se radi na vakcinama još sigurno i još dosta toga će trebati da se prouči. Da li bi evo, kada stignu te vakcine, rekli ste koje su pozitivne strane te mRNA tehnologije, da je to jedna u stvari dobra stvar koju smo naučili iz ove pandemije, koja je dobra stvar za čitavo čovječanstvo i za njegovu budućnost. Kada stigne vakcina, koliko dugo ćemo morati da čekamo da bi se koliko toliko stabilizovao život? Svjetska zdravstvena organizacija kaže 70% kolektivnog imuniteta nam je potrebno. U skladu sa time, kako je vaše mišljenje? Ovako, jako je teško procijeniti koliko točno ćemo ljudi trebati cijepiti da sve to potpuno stane. 70% je jedan onako dosta siguran prag gdje doista vi onda ne vidite mogućnost da se taj virus nastavi dalje širiti, opasno i ugrožavati. Dakle, 70% ljudi u svijetu treba procijepiti. Čak kada biste vi milijun ljudi dnevno cijepili, a milijun ljudi dnevno nije malo, 10 dana, 10 milijuna
100 dana 100 milijuna, znači u 100 dana, u 3 mjesece više vi ne biste nego 100 milijuna ljudi procijepili, a trebate ih procijepiti recimo 4,5 milijarde. Razumijete li vi koliko je to sad logistički izazov i nikad ništa prije tako nismo radili. Znači, prvo ćemo morati ipak prioritizirati najugroženije, a to su zdravstveni djelatnici na prvoj liniji, to su ljudi koji rade sa štićenicima umirovljeničkih domova i sami umirovljenici, jer tamo smo imali najviše smrtnosti kao najnepoželjnijega ishoda. A tek onda ćemo se okrenuti drugim ljudima u zajednici. Moraju ljudi također shvatiti da ova prva tri cijepeva dolaze sa ogromnim, neka od njih, logističkim problemima. Treba ih zamrznuti na velike, vrlo niske temperature. To nema kapaciteta za tolike cijepeva da se to stavi u mnogim zemljama. Pogotovo u Africi će to biti ogroman problem gdje nema ni struja, kamoli zamrzivača na minus 70. Znate, ogromna tu sad predstoje i dalje ovaj logistička pitanja. Tako da ono što je važno je da će cijepljenje početi, da će oni najugroženiji biti prvi zaštićeni, tako da ja mislim da prvo što ćemo osjetiti je da se broj umrlih smanjio, bez obzira čak što se i zaraza dalje širi. Ja se nadam da će kao prva posljedica cijepljenja biti da se broj umrlih ipak ne prati više na isti način broj novozaraženih. To će biti nešto prvo. A drugo, onda treba dati svakoj zemlji vremena da se ta cijepa do njih dopreme, da se organiziraju ti programi i da se ljudi procijepe. Tu treba dati dvije doze za sada, za ova sva prva tri cijepeva koja sad imamo zahtijevaju dvije doze. Znači, a onda dok to sve počne djelovati, morate, dok se imunitet stvori, morate i to sve ubrojiti. Znači, mi govorimo opet o mjesecima, a ovisno o organiziranosti sustava u svakoj državi, jednostavno trebati će cijela iduća godina ili njen dobar dio za mnoge zemlje koje su doista velike da procijepe cijelo svoje stanovništvo. Neki vjerojatno neće ni stići. Tako da ja čak i do kraja iduće godine ne bih očekivao da na razini svijeta mi možemo procijepiti dovoljno ljudi. I virus će nastaviti biti opasnost ako putujete u neke zemlje koje nisu još to cijepljenje završile, ili će postojati i dalje džepovi gdje ćete vi moći se zaraziti. A druga stvar je što mi znamo za sada za ta cijepljiva da će ona vjerojatno zaštititi sve nas od toga da mi dobijemo bolest. Međutim, prvo nismo sigurni hoćemo li mi i dalje moći od nekoga pokupiti virus, ne razviti simptome jer imunost imamo, ali ga onda prenijeti nekom drugom. Znači, hoće li se virus moći prenositi bez obzira što smo mi od njega cijepljeni, hoćemo li dalje moći biti prenosioci. Druga stvar što nije sasvim jasna je koliko dugo će to cijepivo trajati, taj imunitet. Vjerojatno će trajati dugo, mjesecima, možda i godinama, ali to nitko za sada nije siguran jer jednostavno nije prošlo dovoljno vremena da se to istraži i dokaže. Tako da trebamo još puno toga vidjeti i naučiti, ali u svakom slučaju smo sada u puno boljoj situaciji kada već tri cijepiva izgledaju kao da će nam doći i kao da su vrlo efikasna, nego li što smo bili prije još samo dva mjeseca kada smo stvarno gledali kako taj drugi val dolazi, a nismo uopće znali što i kako nas čeka i dokle bi to sve moglo trajati, koliko bi još tih valova moglo biti. Uz dosta sreće, evo, ovaj drugi val će ostati najveći, jer nadam se da sa cijepljenjem će idući onda morati biti manji. Svakako da ćemo se još neko vrijeme pridržavati mjera, sudeći prema tome što ste vi rekli, što nekako niko se tome ne raduje, ali kao što je više puta pozvano, treba se navići živjeti sa ovim virusom. Još jedan je argument to što ste rekli. Sada bih malo govorila o vašim djelima. Dakle, posljednja u nizu vaših knjiga zove se Očekujući vatre, gdje su vatre simbolično izazovi koji nas čekaju u 21. vijeku. Dakle, osim pandemija, epidemija, budućih epidemija, koje su također izazovi, koji nas to još izazovi čekaju u 21. vijeku?
Da, znate, Ujedinjeni narodi su, recimo, već sam rekao, pomalo zastarila jedna organizacija. Međutim, tu i tamo naprave nešto jako dobro. Recimo, uveli su na prijelazu tisućljeća takozvane milenijske razvojne ciljeve, 8 ciljeva oko kojih su se uspjele dogovoriti baš sve države svijeta. A to su jasni ciljevi, ako su se oko njih svi uspjeli dogovoriti, što je gotovo nepoznato za Ujedinjene narode, znači, iskorijeniti siromaštvo, iskorijeniti glad, osigurati za sve ljude barem osnovno obrazovanje, ako ne i srednje, jednakost spolova i općenito neke progresivne ideje koje smo eto u prošlosti nažalost nismo imali mogućnost rješavati, ali sada imamo. 2015. je bila zadana kao rok za ispunjenje njih i od 2015. su onda oni zamijenjeni takozvanim ciljevima održivog razvoja. I od tada pa do ove pandemije jako se iskristaliziralo prioritete za cijelo čovječanstvo i klimatske promjene su strašno, strašno visoko bile na tome, zato očekujući vatre, jer evo vidite kako zadnjih godina tamo gdje je ljeto, tamo imamo požare koji su takvih razmjera da je to nezapamćeno u modernoj ljudskoj povijesti. Doista su veći požari ti od površina cijelih europskih država i to je strašno za vidjeti. Ja sam bio u Australiji, baš namjerno sam išao da vidim na što to sliči i nisam doista mogao vjerovati kad sam vidio intenzitet i snagu toga tih požara iz aviona. Ali tako da tamo sam dovršio tu knjigu. Međutim, nisu samo klimatske promjene. Znate, veliki je problem što stanovništvo recimo stari jako, sve dulje živi. Medicina će nastaviti napredovat i ne zanavlja se toliko da, i znate, ko će podupirati i plaćati troškove zdravstvene zaštite i produljenja života ako sve manje ljudi to može u zapadnim i razvijenim društvima. Onda veliki je problem i ta bioraznolikost što uništavamo oko sebe, znači druge vrste, moglo bi postati problem hrana, mogla bi postati problem čista voda. Čista voda je ogroman problem kojeg smo razvili u zadnjih nekoliko desetljeća. Dakle, zagađenje oceana, zatim i uništavanje Jesmo li mi fonda spremni na biom. sve to? Jesmo li spremni da se suočimo sa svim tim? Pa gledajte, ono što je dobro je da se sad barem ti svi silni problemi definiraju, postaje ih se svjesno, popisuju se i znanost strahovito brzo napreduje i omogućuje nam da barem pratimo koliko loše i koliko brzo stvari postaju lošije. E sad, neki od tih problema su vjerojatno rješivi. Mi možemo odlučiti i donijeti zakone da prestanemo uništavati šume, zagađivati vode i tako dalje. Možemo li očistiti oceane od plastike? To zbilja će biti potrebna neka globalna koordinacija, jer tu nema profita, znate, tu ne možete angažirati sile slobodnog tržišta, pa sad takmiče se pa ko će bolje očistiti ocean, taj će više zaraditi. To je nešto što smo mi svi kao kolektivno zagadili i sada to treba očistiti, a u tome nema novca. To je jako, jako dakle, teško napraviti. A onda postoji neki problemi tipa globalnog zagađenja gdje smo možda već napravili štetu i sada više ni ne možemo ništa. To je kao ovo kad u pandemiji ne reagirate na vrijeme i onda jednostavno dođete u situaciju da se toliko ljudi zarazi da sada i ne možete nego trpiti gubitke tjednima. Ja se bojim da je i sa klimatskim promjenama tako da ako smo doista se doveli u problem da nam prijeti porast temperature na Zemlji, da će iduće generacije imati ogromnih problema koje neće moći riješiti, a koje smo mi ostavili sa industrializacijom, sa fosilnim gorivima, korištenjem, dakle, tokom prošlog stoljeća, da smo eto doveli do toga da sami sebi zagrijemo jedino stanište koje imamo i da to stvarno nije bilo baš razumno, ali nikom nije padalo na pamet da bi mi to mogli biti u stanju učiniti dok eto se nismo toliko brzo razvili da sada gledamo posljedice svega toga i one su jako zabrinjavajuće. To nije neki problem kojeg onda možemo lako riješiti sa svim znanstvenicima. Znate, mene je malo strah tog znanstvenog optimizma, jer mnogi znanstvenici su jednostavno optimisti i morate biti optimist kao znanstvenik.
znanstvenik. Ko kopači zlata, je li? Znači, mi smo svi na neki način kopači zlata, to sam rekao na početku, znači ne možete biti kopač zlata ako ste pesimist. Morate se nadati da ćete nešto inače ako se trudite. Tako da su znanstvenici po prirodi optimisti. Međutim, mene je malo i strah toga, jer onda oni misle da će za svaki problem biti moguće naći rješenje. Ali tu sad imamo i komponentu vremena. Hoće li biti moći biti naći rješenje na vrijeme? Jer ako se to zagrijavanje toliko ubrza i toliko štete počinje činiti, mi možda nećemo sami sebi ostaviti dovoljno vremena da nađemo rješenja. Ne da ih mi možda ne bi mogli naći, nego možda ih nećemo moći naći na vrijeme. I tu treba sad prestati biti, dakle, potpun optimist, treba početi malo razmišljati o tome da možda i nećemo stići i da bi bilo dobro opet prevencijom rješavati taj problem nego li liječiti ga kad se već pojavi, znači točno kao i u pandemiji. Ne znam, za vas, eto, vi kažete naučnici su optimistični, ja znam da ja jesam, ja naučnicima sve vjerujem. Ja znam da vi možete dosta rješenja pronaći za savremene krize. U svojoj knjizi Zao zrak, koja je prevedena između ostalog i na naš jezik, vi govorite o izazovima koji su pred medicinom u 21. vijeku. Možete li nam reći neke od tih izazova? Evo, malo prije ste pomenuli da je starost jedan veliki problem. Je, knjiga Zao zrak je jedna meni posebno draga, jer često sam čitao romane i jako sam volio čitati romane i velike pisce. I onda sam ja poželio napisati neku knjigu, ali onda sam shvatio zašto izmišljavati priče, zašto pisati romane kada su priče o tome kako su ljudi u istraživači u medicini dobijali Nobelove nagrade, to su najnevjerojatnije priče koje možete uopće zamisliti i kakvih tu samo priča ima. Svaki od njih je bio nevjerojatan čovjek koji je učinio nevjerojatne stvari, a imao još u tome i sreće. I to su istinite priče, znači ne morate ih ni izmišljavati. Tako da je knjiga Zao zrak zapravo knjiga koja opisuje nevjerojatne priče u pozadini preko 100 Nobelovih nagrada za medicinu i ona zapravo prati na taj način razvoj medicine od samo 1900. godine i prije toga pa sve do danas. A onda naravno zanimljivo je kako s jedne strane činite dobro i produljujete ljudski vijek, a s druge strane se time dovodite u problem jer odjednom imate jako puno ljudi i dalje žive, rađaju se, niko ne umire, imate sve više ljudi i sad nije problem što vi fizički imate 10 milijardi ljudi, 20 milijardi ljudi na zemlji, ne zauzimaju oni toliko prostora, problem je što oni moraju pojesti svaki dan 20 milijardi pilića ili riba, moraju baciti 20 milijardi vrećica plastičnih za smeće i tako dalje, i dan po dan, mislim, zemlja je velika, ali nije beskonačno velika, kad toliki broj ljudi svaki dan zagađuje i uništava drugima njihove staništa, to je problem, znate. I svako ko misli da znate kako je rekao veliki prirodoslovac Attenborough, kaže, svatko ko misli da vi možete u beskonačnost rasti u konačnom staništu, taj je ili potpuno nerazuman ili je ekonomist. Dakle, jedino ekonomisti vjeruju u beskonačni rast. Vi kažete, u toj knjizi objašnjavate da je demencija, da su srčani problemi, kancer, jedni od velikih izazova za medicinu u 21. vijeku sa kojima će se suočiti. Kako ti problemi bi trebalo da se riješe? Ja vjerujem da će njih znanost riješiti vremenom, jer toliko sad već imamo primjera iz povijesti medicine da smo mi bolesti koje su nam se činile nerazumljive i nesavladive i strašno opasne, tipa svih zaraznih bolesti, znači koje su imale strahovite, užasne simptome, kako smo ih uspjeli svesti na njih uzročnike i da se početi tim uzročnicima, to
iz današnjeg perspektive možda ne izgleda kao nešto velika stvar, ali iz perspektive onih koji su njima bili pogođeni u prošlosti izgleda kao potpuno čudo. Jeli? E sad se mi srećemo kao naša generacija sa jednim novim problemom, a to su kronične nezarazne bolesti koje nastaju nakon što smo riješili ove zarazne. I sad ja vjerujem da smo već i sa tim problemima u znatnoj mjeri počeli dobijati bitku. Pa smo sad počeli živjeti jako dugo, pa su se pojavile neke treće bolesti. Evo, Alzheimerova i te demencije su sad neke bolesti ono gotovo trošenja u vremenu, ali ja vjerujem da ćemo i protiv njih onda vremenom naći. Tako da znanost napreduje i svo znanje koje danas širimo, a strašno puno nam je ova digitalizacija svega pomogla, brzo širimo informacije, brzo ih dijelimo, dakle sve se odmah pročita, zna, svaka nova informacija se odmah podijeli sa milijunima znanstvenika u svijetu. Jednostavno, dakle, tolika je to pomoć razvoju znanosti, a i tehnologija nam omogućuje sve bolje mjerenje raznih stvari, da to mora jednostavno rezultirati. Kompjuteri su onda u stanju to sve izanalizirati, obraditi, što ljudski mozak nikad ne bi mogao, pa ćemo vremenom, vjerujem, doseći toliki kapacitet za istraživanje da ćemo sigurno nadvladati i njih. U knjizi Zao zrak, moram i ovo da pomenem, to mi je jako bilo interesantno, zapažete i jedan od rastućih trendova u svijetu, to su domaćinstva sa samo jednim članom. Šta nam to govori? Pa zamislite vi, to je doista jedan od najsnažnijih trendova u 21. stoljeću, je da vi gotovo da i niste imali ljudi u društvima, u zajednicama u 19. stoljeću, pa i u prvom polovici 20. stoljeća, koji su živjeli kao samci. Većina ljudi su živjeli zajedno sa nekim u domaćinstvu. Bilo to obitelji, bilo to više generacijske obitelji, ali da netko bi živio baš sam, to se smatralo kaznom, osudom, nesrećom velikom, jeli, velikim pehom. Šta ćete raditi, dakle, bez struje, bez televizije, bez ičega, cijeli dan sami? To je moralo biti nekad tužno. Međutim, danas vidite, ta digitalizacija, internet, sve moguće mogućnosti zabave, rad od kuće i tako dalje, dovodi do toga da je život postao toliko lagodan i ugodan u odnosu na život ranije, kad su se ljudi međusobno pomagali u kućanstvu, uvijek neko bio bolestan, stalno neko trebao pomoć i tako. Danas ljudi vježbaju, dobro jedu, ne moraju se sami kuhati, naruče hranu, naruče sve što im treba, ne moraju ni izaći iz stana više uopće, a ova pandemija je to najbolje pokazala, da smo mi doista došli do toga da više ne moramo niti izlaziti iz stanova za dugi dio vremena za veliki broj ljudi. A i u tim stanovima nam nije bilo dosadno, nego smo se uspijevali na sve moguće načine zainteresirati, zabaviti, pratiti, društvene su mreže, Netflix, igrice, video i tako dalje. Pa to su stvari koje nisu postojale do prije 30 godina, jeli? I možda i manje. I sada vi vidite da postoji jedan trend sebičnosti zapravo, gdje su ljudi sve oduševljeni tim svim mogućnostima da sam sebi svako ugodi na način kako mu najviše odgovara. I sve manje mladih ljudi se odlučuje na uopće obitelji u najrazvijenijim zemljama, na brak, na sve to skupa, zbog toga što jednostavno toliko je ugodno živjeti sami, biti gospodar svog vremena, da se sad sve više govori o ne samo više bogatstvu u novcu, da je to samo jedna dimenzija koja je možda bila i precijenjena nakon što ga imaš dovoljno, nego da u bogatstvu u vremenu i u zdravlju i u međuljudskim odnosima, ali kroz digitalnu, jeli, sferu, počinju biti nove neke vrste bogatstava koje mladi ljudi cijene danas više nego samo bogatstvo u novcu, jer bogatstvo u novcu je dovoljno samo da bilo gdje budu digitalni nomadi, znači odu na neku Kubu ili Kostariku i tamo iznajme neku kolibu, ne treba im za to puno, a zapravo onda imaju i vremena i preko društvenih mreža gledaju gdje je ko što radi, stalno su aktivni, stalno zainteresirani i zapravo vidite, a i mogu se brinuti za svoje zdravlje puno bolje nego da se moraju neprekidno povinjavati zahtjevima okoline i radnog mjesta i društva. Tako da vidite kako to se mijenja iz generacije u generaciju, kako svaka ima neke svoje specifičnosti
Ova naša danas mlada je doista zanimljiva po tome i to je nešto novo što također u povijesti čovječanstva nismo vidjeli. I bit će zanimljivo vidjeti da li će taj trend doista narasti do te mjere da će svako htjeti biti živjet sam na kraju ili će se on na neki način ograničiti pa čak i vratiti nazad. Nastat će neka reakcija na tu akciju i ljudi će se vratiti tradicionalnim vrijednostima. Sve je to moguće, sve se to u povijesti već događalo pa ćemo vidjeti hoće li se i sada. Da, vidjeli smo da su neke stvari kroz istoriju kao krug. Gospodine Rudan, nastavit ćemo razgovor, idemo na kratak blok reklama. Poštovani gledaoci, ostanite uz Prvu televiziju. Ponovo smo u studiju, razgovaramo sa naučnikom Univerziteta u Edinburgu i članom Britanske akademije nauka i umjetnosti Igorom Rudanom. Gospodine Rudan, u vašoj prvoj knjizi teatrologije o 21. vijeku, koja se inače zove Tačne boje neba, objedinili ste tekstove koje ste pisali dok ste još bili mlad ljekar i na neki način ta knjiga jeste posvećena mladim ljudima. Šta je prema vašem mišljenju najvažnija odluka koju jedan mlad čovjek treba da donese? A, ima ih nekoliko, teško reći koja je najvažnija za svakoga, vjerojatno neka njegova, ali ono što mislim da je jako važno za svakoga je da najprije upozna sam sebe. Ja kada mi dođu na zapošljavanje mladi ljudi, uvijek ih pitam na tom intervju jednu istu stvar, a to je da sam sebe opiše u jednoj jedinoj riječi. I onda oni to ne očekuju. I onda se zbune i onda mi je jako interesantno vidjeti kako reagiraju na to. Jer jako je važno da čovjek zna šta je ona njegova najdublja unutarnja motivacija. I onda, jer svako ima jako puno motivacija, ali one su ko lukovice i onda možete, ove su neke periferne, manje važne, ali nešto u dubini svako od nas ima. Pa sam čuo najnevjerojatnijih odgovora, ne znam, sanjar, pomagač, takmičar, ne znam, i ovako avanturist. Uglavnom, to je dobro da svak sa sobom raščisti, jer onda ćete lako donositi odluke sve u životu, ne samo jednu, jer nećete ići sami protiv sebe. Znate, najvažnije je da čovjek ne ide sam protiv svoje prirode, jer onda će se zateći u situaciji koja mu neće odgovarati. Dok god čovjek zna šta je bit njegove prirode i namješta si svojim odlukama život da mu bude usklađen sa time, onda se neće naći u situaciji koja će ga na neki način sputavati i činiti nesretnim. Dakle, na neki način da spozna samog sebe. Koliko je to moguće uopšte kad je čovjek mlad, da osvijesti da to treba da se radi. U jednoj od vaših knjiga, također iz teatrologije 21. vijeka, koja se zove U zemlji klanova, svako poglavlje počinje jednom poukom koju ste izvukli iz vlastitog iskustva. S obzirom na to da je izdata, ako se ne varam, prošle godine, je li tako, knjiga, da li ima neka pouka koju bi dodali za ovu 2020. godinu koju ste u međuvremenu naučili? Ili recimo neka pouka iz te knjige koju bi primijenili na aktuelni trenutak? Ima ih vjerojatno više. E sada, znate, teško mi je reći, ali jedna od tih izreka, recimo, zdrava društva liječe poremećene pojedince, a bolesna društva slijede poremećene pojedince. Nažalost, vidite je vodstvo važno i kako su neka država imala vodstva koje su zaštitila svoj narod, a neke države su imala vodstva koje nisu to uopće ni pomišljala izgleda ozbiljno učiniti. Tako da tu je jedna pouka, a onda ima ih još puno. Evo sad ste me pitali u vezi mladih ljudi i onda sam ja napisao u toj knjizi jednu izreku gdje zapravo da je jedan od najvažnijih trenutaka u svačijem životu
nastupa kada ljudi prestaju brinuti što drugi misle o njima i počnu puno više brinuti što oni misle o drugima. Ili, ne znam, što je veća ideja, manja je konkurencija. Znači, ako ćete tržati za nekim malim idejama, onda ćete imati veliku konkurenciju. Ali ako imate vremena da razvijete neku puno veću ideju, neće puno ljudi biti u konkurenciji sa vama. I tako. I možda jedna, a to je da se čovjek može zaljubiti u gradove isto kao što se može zaljubiti u druge ljude. Dakle, ja mislim da to svako od nas koji je putovao svijetom vidio da stvarno kada vidi da su u ovoj pandemiji bili pogođeni neki gradovi poput New Yorka, da onda čovjek ono pati zajedno sa tim ljudima i sa tim gradovima kao da se to nekoj osobi događa. Ja se kladim da će svi gledaoci iz ovog intervjua moći da izvuku neke mnogo važne pouke. Gospodine Rudan, hvala još jednom što ste bili naš gost, što ste govorili za Prvu televiziju. Anđela, najljepša hvala i pozdrav dragoj i prijateljskoj Crnoj Gori i evo nadam se da sam uspio prenijeti nešto novih informacija vašem gledateljstvu. Hvala vam najljepša. Sigurno da jeste. Prijatnu noć. Uvaženi gledaoci, bio je to Igor Rudan, jedan od najcitiranijih naučnika današnjice, ekspert za pitanja globalnog zdravlja, naučnik Univerziteta u Edinburgu i član Britanske akademije nauka i umjetnosti. Hvala što ste nas pratili. Želimo vam laku noć.